Bivši predsjednik Republike Srpske Radovan Karadžić i general Ratko Mladić, koje je Haški tribunal osudio na doživotne kazne zatvora, u teškom su zdravstvenom stanju, a ljekari u kazamatima gdje je robijaju ne čine dovoljno da im pomognu, rekli su njihovi advokati. Karadžićev advokat Goran Petronijević je rekao da je sumnjivo što zatvorska upravo odbija da prebaci Karadžića u bolnicu i takav nemar povezuje sa najavom donošenja rezolucije o srebrenici u Ujedinjenim nacijama. Prema njegovim riječima, možda bi nekim krugovima koji se bave lobiranjem oko rezolucije o srebrenici sada odgovaralo kada bi se nešto dogodilo Karadžiću, jer bi onda mogli da spinuju te događaje. Došao sam do zaključka da Engleska, nakon što je prva pokušala da provuče rezoluciju o srebrenici kroz Savjet bezbjednosti UN-a, sada to pokušava da izlobira preko Njemačke i Ruande. Rezolucija nije obavezujuća, ali može da ima vrlo ozbiljne posljedice, ukazao je Petronijević. Petronijević je za politiku podsjetio da je Karadžić prošlog petka bio u ozbiljnoj zdravstvenoj krizi sa jakim bolovima, da ima probleme sa prostatom i dijabetesom, a uskraćuju mu se pomoć koja mu je potrebna. Njegova porodica je pod američkim sankcijama zbog kojih ne može da ga posjeti, a jedini koji je uspio da dođe do njega je sveštenik, Svakodnevno obavještavamo o tome sudski mehanizam i ne znam da li oni imaju komunikaciju sa zatvorom White, rekao je Petronijević za politiku. On je napomenuo da je Haške tribunal bio u obavezi da osuđenika smjesti u državu koja je potpisala sporazum sa tom institucijom, a u slučaju Karadžića trebalo je da bude smješten u zatvor države najbliže mjestu prethodnog prebivališta, kao što su Slovenija, Grčka ili Mađarska. Također naveo je da Karadžić svakodnevno dobija dva obroka, a kao diabetičar mora da pojede nekoliko zalogaja prije terapije i tu hranu pokušava da podijeli na dijelove, ali mu u zatvoru oduzimaju sve što ne pojede odmah. Petronijević je napomenuo i da niko nije mogao da utvrdi ni da li je Slobodan Milošević umro prirodom smrću ili kombinacijom određenih lijekova, u šta je, kako je rekao, siguran. Podsjetio je da je u zatvoru u Engleskoj svojevremeno ozbiljno bio povrijeđen general vojske Republike Srpske Radislav Krstić, koji je prvi osuđen za navodni genocid u Srebrenici, a napala su ga trojica muslimana i jedva je preživio. Mladićev advokat Branko Lukić je rekao da je general Mladić toliko loše da ne zna ni šta mu se dešava. On je težak srčani bolesnik. Ljekari u Hagu dobili su precizne instrukcije od naših stručnjaka Šta smije da se daje mladiću, ali rade upravo suprotno, rekao je Lukić.